Evo, sinoć sam došao na Prevlaku i sada hodam zadnji kilometar, 10 km do najjužnije točke Hrvatske, do Tvrđave, i onda je moj cilj ostvaren i misija završena. Bilo je teško i više ne bi nikako htio ovo ponoviti. Sa svakom ko bi htio ići ovim putem kojim sam ja prošao, savjetovao bih mu da prije toga 3 puta dobro razmisli o takvom pothvatu.